Građani su već trećeg dana od kad su pametni semafori pušteni u rad primijetili jedan ne baš beznačajan nedostatak. Iako postoji zvučnik koji bi trebao signalizirati crveno ili zeleno svjetlo za pješake, pritiskom na tipkalo za zeleno svjetlo ne pojavljuje se nikakav zvuk. To nije problem za sve građane, ali slijepi i slabovidni pješaci ne mogu prijeći cestu ukoliko im semafor ne da zvučni signal. Bili su prije i tu Gorika na nogometnom igralištu i na Domu zdravlja i na Lapad stanici. To oni na Lapad stanici koji su bili super izvučni, dobro su se čuli. Mislim, nije bilo nikakvog problema. Dođete na semafor, on zazvoni, ubrza onaj. I idete preko puta bez ikakvih problema. Čemu je sad? I mjesto da idemo naprijed, idemo nazad. Iz grada Dubrovnika kažu kako se radi o generalnom kvaru. Još u utorak, 17. siječnja, samo dan nakon što su semafori počeli raditi, zvučnik se nije oglašavao pritiskom na tipku. U biti oni su radili kad su semafori postavljeni i sve je funkcioniralo u najboljem redu, međutim jučer je primijećeno da ne rade. Grad je odmah pozvao izvođače radova u kontrolu da vidimo što se događa i utvrđen je kvar. Izvođač je pak kontaktirao proizvođača opreme i oni su dogovorili da će poslati nove zvučnike, naravno o njihovom trošku s obzirom da je još uvijek sve pod garancijom. Tako evo, čim ti novi budu isporučeni, bit će i ugrađeni, nadamo se u najkraćem mogućem roku. Eli Radić iz Udruge slijepih i slabovidnih osoba napominje kako ovo nije prvi put da su marginalizirani i prepušteni svojim vještinama snalaženja. Dodaje kako pametni semafori, pa i u slučaju da zvučnik radi, nije idealno rješenje za njih. Za nas slijepe to stvarno nije. Nije onaj prikladno, niti da pipam po semaforu, džem je taj. Da, pucani dok je ja nađem, nije, to nije uopće u redu. Nas lijepe to njima, nas invalide, toliko malo je njima to važno. Uostalom, kad tako nešto rade, zašto ne pozovu nas? Nas kojima je to potrebno. Pa da im mi rečemo što nam treba. E, oni pametuju i onda na kraju izađe da to uopće nije prikladno nama slijepima. Sad još treba pričekati nove zvučnike i njihovu zamjenu kako bi građani, a posebno slijepe i slabovidne osobe, mogle zaista reći je li semafor prilagođen njima. Iz Udruge slijepih i slabovidnih osoba dodaju kako bi automatsko paljenje zvučnih signala bila puno bolja opcija, jer njima je otežano tražiti tipku kako bi se zvuk pokrenuo i signalizirao im prelazak pješačkog prijelaza.